Psalam 111. Hvalim te, Gospode, od svega srca na vijeću pravedničkom i na saboru. Velika su djela Gospodnja, draga svima koji ih ljube. Djelo je njegovo slava i krasota, i pravda njegova traje do vijeka. Čudesa je svoja učinio da se ne zaborave. Dobar je i milostiv Gospod. Hranu daje onima koji ga se boje, pamti u vijek zavjet svoj. Silu djela svojih javio je narodu svojem, davši im nasljedstvo naroda. Djela su ruku njegovih istina i pravda, vjerne su zapovijesti njegove. Tvrde su za vavijek vijeka, osnovane na istini i pravdi. Izbavljenje posla narodu svojemu. Postavi za vavijek zavjet svoj, ime je njegovo sveto i valja mu se klanjati. Početak je mudrosti, strah Gospodnji. Dobra su razuma svi koji ih tvore. Hvala njegova traje do vijeka.